Tomić i Mateo Ružić. Sljedeća nam stiže još jedna štafeta Agrama 2, Olja Dalić i Ivan Cvitić. Ivan Cvitić pa Mateo Ružić, da vidimo, to će biti negdje prolaz na 60. Tamo Grgu Radić prema Bronci, vidjet ćemo je li to ispod 4 minute, je Ružić će to dobiti. Štafetu Agrama 2, Lara Jurčić, Ana Tvrtković, Bruno Perec i Vito Kovačić. Evo, svako je nešto pripremio, da vidimo u stazi. Djeluje kao da ide prema pobjedi i Sloboda će ovdje pobjediti sa rezultatom 44-05. Inače ova 600, 200, 400, 800 metara štafeta je jedna onako inačica, takozvana mini distance medley štafeta. Mateja Perića, on ovdje donosi sad malo veću prednost Agramu i sada ćemo vidjeti Dominika Jezernika, odlično je trčao 400 prošli. To je sada sigurno. A da vidimo, biramo je tamo prošlo na drugo mjesto. Matović drži treće mjesto, odlična utoka. To vidimo sada koračom ovdje raspet u kojem Dinamo ostaje srebro. Agram znači uvjeti Broncu. Agram dolazi na Broncu. Tu Agrama, Nina Čuljivr, Zora Drgić, Zora Dalić i Lorena Martaković. Iduća na metara, vidjet ćemo vrijeme će biti ipak iza 12 minuta, tamo Bartaković pokušava još držati tu razliku i ona prolazi s idem kao druga i evo Karlo donosi pobjedu negdje na 12.03. Tamo 100, 200, 300, 400 mlađi kadeti. Za Kvarner tamo ide Andrej Bojević. Žele se također gori, evo, tamo je zaista u ovoj završnoj 120 metara. Idemo, idemo. Idemo, idemo, idemo pljeskom podržati dečke ovdje. Prvo, drugo mjesto, rješeno pitanje samo rezultata, a možda vidimo i novi mlađi kadetski rekord. Da, da, to bi trebalo biti novi hrvatski, mlađi kadetski rekord, 2.20. Na petu stadiju broj 2, Agram 1, Zita Seleši, Maša Zavarac, Marika Tomić i Trnetija Grnač-Kančić. Tamo se sada Agram probija do četvrtog mjesta, Marika Tomić je tamo krenula, sve trkačice koje nam ovdje trče su Dreher, Tomić, Glavan, Martinović, Kelečić, Kadić i Sesar. Zlata, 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 Agram, pitanje da li će nam odavljati učinom da je kakvi miša 2.30, 2.47. Doći će pobjednike Agram 1, Jato Raguz, Jato Vuković, Hrvoje Čukar i Marko Orešković. Krešo sada tu traži Čička koji mu bježi nepotrebno. Čičak, što Čičak radi? Kako je pobjegao, nepotrebno. I Ultra 1 drži drugo mjesto, a borba će biti za Broncu. Borba će biti i među Agrama Ultra 2. Tamo su sada Vuca se bori za medalju, da drugo može možda stići. I stići će, stići će. Kakva se znači ovdje Agram 3 došao do medalje, neka je tu Agrama, Vita Benedić, Ema Mačković, Tomka Kunac i Mara Jurčić. Idući nam odmah dolazi Agram 2, Anja Tvrtković, Lea Babić, Sara Matović i Lara Kvojčnik. Idemo pljeskom pozdraviti štafet. I ostale na tresateljice. Sloboda je jedna. Proći cijem, Agram ovdje inače dalje juniorski rekord. Da vidimo da li će Lara Jurčić. Proći prije, Jurčić prolazi prije.
i osvaja ovdje zlato zdravo. Zanimljivo je tamo pratiti kako se neke žene odlično drže s muškarcima. Evo, pogledajte tamo Elenu Tomić koja bi mogla stići jednog od članova te štafete, bit će to negdje bliže. Ali Matko tamo Veda pokušava, približava još dodatno, Dinamo približava čak sa Roni, vidjet ćemo sada njihove izmjene. Pratimo još, vidjet ćemo koliko može Dinamo proći na kraju, Jezerik će ovdje istrčati rezultat, koji će biti novi hrvatski karoški rekord! 2.38.17 za Osmo Trajko, Male, Prka, Vukin, Suplović, Zrlić i Ljubojević. Ovdje Kvarner dobro djeluje, Kvarner će ovdje pobjediti sa vremenom koji ćemo zapisati. A to će biti ujedno i novi, lađe, karnevski rekord. Evo, 1.47.84. Mik, zadnja disciplina, danas idemo sve pozdraviti jednim velikim završnim mjestom. A prvo ćemo krenuti u stazi broj 3, Agram 1, Dora Den, Deva Mačković, Jakub Vukolić i Marko Orešković. Vukolić, Pandini i Krešo. Marka Oreškovića, zatim ćemo pozdraviti Andreja Belčića, pa ćemo pozdraviti Lulu Sumletić i tamo će kožu učini se uhvatiti.